Dobrodošla u kutak mira. Mjesto gdje možeš osjetiti toplinu, sigurnost i mir. Ovo je tvoj prostor. Mjesto gdje si potpuno zaštićena. Mjesto gdje posao i brige nestaju. Gdje novac i uspjeh dolaze lako, kao šapat noći. Sada lezi udobno. Tvoje tijelo je opušteno. Ruke mirno spuštene. Noge se osjećaju teške. I diši duboko, polako. Svaki dah te uvodi dublje u mir. Zamisli sada da si u toplom, sigurnom prostoru. Kao mala djevojčica koja se osjeća potpuno voljeno i sigurno. I osjeti nježnu ruku koja polako dolazi do tvoje glave. Miluje tvoju kosu. Polako, lagano, toplo. Taj dodir je pun ljubavi, kao da ti neko šapće. Sigurna si, sve je u redu. Sada ta ruka klizi lagano niz tvoju kosu.
preko vrata, preko ramena, nježno miluje tvoju kosu. Polako, sporo, kao da te neko čuva cijelu noć. Sa svakim dodirom osjećaš sve više mir. Sve si više opuštenija. Kao da se tvoje tijelo topi. Kao da nestaje svaki stres, svaka napetost, sve što ti nije potrebno više nestaje. Tvoje disanje je mirno, tvoje tijelo teže. Osjećaj sigurnost. Osjećaš toplinu, osjećaš nježnost. Zamisli sada slike. Mekani zlatni oblak koji polako nosi tvoje tijelo. Blistave zvijezde koje polako trepere. Šum mirnog mora, lagani pojetarac kroz lavandu. Sve slike su spore, mirne, tihe, kao da cijeli svijet sada čeka samo da ti zaspiš. I dok ta ruka ostaje pored tebe, miluje te po kosti. Polako po ruci, ti toneš dublje u krevet. U mekanu, toplu sigurnost.
kao da te san nježno grli. Svaka tvoja misao se polako smiruje. Svaka briga nestaje i osjećaš čistu nježnost, kao da si mala djevojčica, sigurna, zaštićena, voljena. U ovom kutku mira tvoj dah je polagan, srce ti je mirno. Ti je tiho i polako, potpuno polako, toneš u san. Zamisli sada da se cijeli svijet smiruje s tobom. Da tvoja duša pluta u tvojoj toploj svjetlosti. I da te niko i ništa ne može probuditi. Osim tvog unutrašnjeg osjećaja. Tvoje tijelo i sada znaju da je sve savršeno u redu. Da se možeš potpuno prepustiti i opustiti i dopustiti snu da te odvede. I dok toniš u san, osjećaš nježnost, toplinu i mir. Kao da te neko cijelu noć čuva. Miluje tvoju kosu i ruku. Sve je u redu. Sada dopusti snu da te u potpunosti obgrli. Dopusti toj nježnoj ruci da te vodi kroz san.
Osjeti toplinu, sigurnost i mir. Dok toneš u dubok, spokojan san. Osjećaš kako te ruka polako klizi preko tvoje kose. Svaki dodir je topao i siguran. Tvoje tijelo se opušta, a tvoj dah postaje polagan i dubok. Kao mala djevojčica osjećaš nježnost i zaštitu. I istovremeno svoju žensku energiju koja te grli iznutra. Svaki lagani dodir ruke ulijeva mir u tvoje tijelo. Tvoj se smiruje. Tvoje tijelo tone dublje i dublje u krevet. Sve više u toplinu i sigurnost. Ruka polako prelazi preko tvog ramena i ruke i kao da briše svaku napetost. Osjećaš kako se tvoje misli polako smiruju. Svaka briga nestaje. U toj nježnosti osjećaš svoju snagu i mir u isto vrijeme. Tvoje tijelo i duša tonu sve dublje u spokojan, topao san. Svaki dodir ruke podsjeća te da je potpuno u redu biti nježna, opuštena i voljena. Ti spavaš i sve dublje i dublje toneš u miran i spokojan san. Laku noć.